načelniče, predsjedniče gradskog vijeća, svi gradski vijećnici. Od srca vam čestitam današnji dan, odnosno dan općine Široke, odnosno dan grada Širokog Brijega i da odmah na početku uz pozdrave vama iskažem jedno svoje zadovoljstvo da svaki put kada smo ovdje i u mom Širokom Brijegu osjećamo da možemo biti ponosni na ono što se radilo u prošloj godini. Dragi oci svećenici, dragi frajivane, vikar, vikar, ali i naš gvardijan ovdje i svi drugi oci svećenici, dajte nam uvijek jednu posebnu dimenziju da Široki Brijeg nije samo jedno mjesto lokalne samouprave, nego mnogo, mnogo više od toga kad je pitanje hrvatski narod i kad je pitanje naša Bosna i Hercegovina. Dragi gosti koji ste danas s nama ovdje, ja ni vas gradonačelnice ni župan ne mogu zvati gostima, jeste dio ovog kraja i uvijek među nama, a i svi vi koji ste danas ovdje iz različitih pobuda došli da podržite sve ono što je danas vrijedno slaviti u gradu Širokom Brijegu. Od srca vas pozdravljam, duboko vjerujući da jesmo ponosni što smo Širokobriježani, jesmo ponosni što smo središte kako duhovnog, kulturnog, sportskog, ali i gospodarskog razvoja naše Hercegovine. E to je nešto kad pogledate onaj panoramski snimak, što danas već prepoznaje grad Široki Brijeg kao jedno urbano središte koje treba samo dalje osmišljati, tako da ono što nam je od Boga dano, kako god bilo razvučeno, kako jest gradska infrastruktura, se stalno nadograđuje da bi bilo po mjeru čovjeka. Ovo što je upravo rekao Zdenko naš, da imamo zadovoljne pojedince koji će biti ponosni što jesu Širokobriježani i što svoj grad izgrađuju zajedno sa onima koji ih biraju. Dalo bi se puno svečana je sjednica govoriti ovim, ja ću samo kazati dvije riječi. Ja vas čestitam na ono što ste vi do sad uspjeli, da mi danas možemo biti ponosni na dio infrastrukture koji ste iznijeli, kako kulturne, sportske, obrazovne, prometne, gospodarske, a siguran sam da ćete svojim razvojnim programima i strategijama osjetiti razvoj tako da ga možete uz ono sredstava što sami imate, koje ste sami stabilizirali i vama i svima nama na ponos, sa višim razinama vlasti moći uskladiti, tako da to dobije jednu posebnu dinamiku. Ovo je posebno vrijeme, vrijeme je pred izbore, a posebno se čuje uvijek nešto što se kaže i Širokog Brijega. I malo je drugačije nego kad se kaže nekog drugog središta. Zbog toga, na riječi koji su nam došli od naših prijatelja iz naše Slavonije, iz naših Vinkovaca, ja ću to nadopuniti jednako tako na svaki dio naše lijepe Republike Hrvatske i kroz to pozdravljam i našeg veleposlanika, ekscelenciju i generalnog konzula i sve druge prijatelje iz Republike Hrvatske. Ponosni smo što jesmo veliki narod u Bosni i Hercegovini, koliko god bili malo broji. To treba da čuje svatko onaj ko ponekad misli da može u ime nas donositi odluku. Mi smo danas opet u prigodi da pošaljemo vrlo jasnu poruku. Tu smo, razvijat ćemo se, gradit ćemo, bit ćemo predvodnici svih pozitivnih vrijednosti u Bosni i Hercegovini. Kako na onom vanjskom planu, kad je u pitanju ovaj europski put, ali jednako tako na socijalno, ekonomsko, gospodarskom, kad je u pitanju i ovaj kraj hercegovački, ali i čitava Bosna i Hercegovina. A opet, s druge strane, vrlo jasno, nikad nećemo čekati da nam neko nešto drugi da. Mi upravo kao veliki narod moramo slati vrlo jasne poruke, moramo biti preteča svima drugima, koliko god bili brojni od nas, da znamo kako ćemo ih preživjeti kao hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Pa evo, to je posebno interesantno kazati u ovo vrijeme, manje od dva mjeseca do izbora. Mnogi su se potrudili da nas onemoguće ono što nam Ustavni sud definirao, a to je legitimno predstavljanje, ja ću kazati, hrvatskog naroda, isto to mislim da druga dva naroda, na svim administrativnim razinama vlasti Bosni i Hercegovini. Ali opet, koliko god se oni trudili, različiti inženjerinzima koji povežu sa nečim što je ostalo od zakonskog okvira, to je pitanje izborno zakonodavstvo, neće moći birati u ime nas i zbog toga jedan poziv svima nama koji bi još uvijek možda i drugačije razmišljali o vođenju politika u Bosni i Hercegovini, prevažno je da ova dva mjeseca zbijemo svoje redove, svi mi. I oni koji su u strukturama braniteljskih udruga, gospodarstvenici, kulturni djelatnici, do naših duhovnih otaca, jer samo tako ćemo uravnotežiti sve ono što trebamo uravnotežiti unutar hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i s ponosom govoriti da je ovo naša domovina. Ja sam uvjeren da mi imamo za to dovoljno snage
I zbog toga kad bi napravili danas jednu sliku i premrežicu preko ove naše društvene granice koja nas razdvaja nekih 1000 km od naše Republike Hrvatske, vidjeli bi koliko smo s pravom trebamo biti ponosni, koliko smo međusobno povezani i koliko postoji mogućnosti za još mnogo više suradnje nego što smo ju pravili do sada. Evo nek to bude poziv svima onima koji ste danas ovdje iz Republike Hrvatske, koliko god ste srce vezani za Hercegovinu, za Široki Brijeg, da na tome radimo, jer moramo znati, niko nam nikad kroz povijest ništa nije poklonio, neće nam u buduće pokloniti, ali dovoljno smo velik narod, ja bih rekao najveći narod u Bosni i Hercegovini, da znamo danas promišljati svoju budućnost i da ćemo to vrlo vješto u budućem vremenu ispred sebe raditi. Svima vama koji ovo slušate i preko radija Širokog Brijega, od srca čestitam dan grada Širokog Brijega, naravno i nadolazeći blagdan Velike Gospe, naše nebeske majke i zaštitnice, ali isto tako čestitam svim laureatima koji su dobili priznanje grada Širokog Brijega. Veselim se svakom novom uspjehu grada, našeg grada Širokog Brijega. Svako vam dobro i živjeti.